Gospodin Slaven, možete li se predstaviti gledateljima HD televizije? Ja sam Slaven Matijević i voditelj sam ureda Panasonica za Hrvatsku i Sloveniju. Možete li nam reći vezano za prodajne rezultate prošle godine, kakva je situacija bila? Pa, iako nakon pretprošle godine kad smo imali digitalizaciju u Hrvatskoj, je naravno tržište se nešto smanjilo, ali mi smo ostvarili jako dobre rezultate, jako smo zadovoljni sa rezultatom, pogotovo sa market share-om koji smo ostvarili prošle godine. Gledajući na prvi kvartal 2012. koji je nedavno prošao, koji je vaš feedback, da li vam se povećao udio, da li ste zadovoljni? Naša fiskalna godina je u stvari do kraja 3. mjeseca, dakle 1.4. Pa rekao bih da nešto malo je utjecala i politička situacija u Hrvatskoj na odluku kupaca da investiraju u elektroniku, a vjerojatno i sve druge proizvode. No međutim, dakle, dolazimo sa novim line-upom koji danas i predstavljamo ovdje za naše partnere i retailere. Tako da vjerujem da imamo jako dobre startne pozicije, snažan line-up, dobre proizvode koje ću uspozati također da pogledate malo kasnije. Nedavno je Panasonic predstavio Eluga telefon koji je dosta osvojio kako i kritičare, tako i tržišta. Kada možemo očekivati taj telefon u Hrvatskoj? Iako prodaja Eluge bi trebalo uskoro startiti u zapadnoj Europi, zbog ograničenih količina odlučili smo se nešto malo kasnije doći na ovo područje, dakle i u Hrvatsku. Neki plan je da to bude kasnije u ljeti ili početak jeseni. Što se tiče baš Panasonicovog line-upa za 2012. Što osobno gledate, koji vam je baš onako pritajeni favorit? Što mislite da je moglo napraviti najveći impact na hrvatskom tržištu? Pa rekao bih da nastavljamo sa snažnim line-upom plazmom, proširujemo line-up LED televizora. Mislim da smo napravili veliki korak naprijed u dizajnu, kao što ćete i nadam se vidjeti malo kasnije. Također, naši proizvodi za ovu godinu od digitalnih fotoaparata također donose neke novosti, poboljšanja i vjerujem da imamo u svim proizvodnim linijama konzumne elektronike imamo jako dobre proizvode i vjerujem da ćemo stvariti dobre proizvode. Hvala na razgovoru. Hvala vam.